Srijeda je 3. prosinca 2014. godine. Nalazimo se ovdje u Širokom Brijegu ispred zgrade županijske vlade. Danas je ovdje bilo potpisivanje jednog ugovora između županijske vlade i UNDP-a. Potpisivanje najavljeno za 13 sati i 30 minuta. Novinari su se okupili neko 5, neko 10 minuta ranije. Međutim, gospoda su iz tko zna kojih razloga požurili da sve završe prije dolaska novinara, pa su negdje već, kako doznajemo sada, 13 sati krenuli s potpisivanjem tog ugovora, tako da je naša ekipa zakasnila, a imali smo iskreno najbolju želju da dođemo, da ih vidimo i njihovo potpisivanje ugovora prezentiramo cjelokupnoj javnosti. Nadamo se da će u buduće svi naši politički djelatnici, kako ovdje u zgradi županijske vlade, tako i u drugim institucijama vlasti, onako kako prethodno dogovore, pridržavati se tih dogovora, znači ako je u 13.30 nešto, tada će potpisivati, a ne u 13 ili 12.30. Za danas iz Širokog Brijega toliko, lijep pozdrav i svako dobro.